Kandidat SNSD-a za gradonačelnika Banja luke Nikola Šobot poručio je da kada Srpska zove, dileme nema, tako je bilo i kad je stvarao moj otac, vaši očevi, sinovi, braća, tako mora da bude i danas. Ni ja niti bilo koji pojedinaca, ni kao društvo ne smijemo dozvoliti, da nam uzimaju imovinu, da nam stvaraju kolektivnu krivicu, da pokušaju da nas unište, istakao je Šobot u izjavi za srnu, povodom najavljenog velikog mitinga, Srpska zove, koji će biti održan u četvrtak 18. aprila u Banjaluci. je naglasio da on zna šta znači kada neko dira u srce, te da srpski narod ne smije dozvoliti da nam bilo ko dira naše srce, našu Republiku Srpsku. Naše srca moraju iskreno da kucaju za Srpsku. Pozivam sve moje drage banjalučane i banjalučanke da se zajedno okupimo oko jednog cilja, da ne damo ono što je naše i da ne damo na nas. Nije važno da li i ko kojoj partiji pripada, jer svi pripadamo Republici Srpskoj, poručuje Šobot. On je pozvao sve građane Banja Luke da dođu na trg krajine u četvrtak u 18 časova, jer Srpska zove.